Today, Montenegro officials announced Terraform Labs founder Do Kwon has been arrested. Najtraženiji kriptokriminalac uhićen u Crnoj Gori. Ministar unutarnjih poslova Crne Gore, Filip Adžić, objavio je na Twitteru da je na aerodromu u Podgorici uhićen Do Kwon, suosnivač Terraform Labsa i odbjegli kriptokriminalac. Suosnivač tvrtke Terraform Labs i propalog Terra USD Stablecoina, Do Kwon, uhićen je u Crnoj Gori nakon višemjesečnog bježanja i skrivanja u Srbiji. Crnogorska policija lišila je slobode lice za koje se sumnja da je jedan od najtraženijih bjegunaca, južnokorejski državljanin Do Kwon, suosnivač i izvršni direktor Terraform Labsa sa sjedištem u Singapuru, priopćio je na Twitteru Filip Adžić, ministar unutarnjih poslova Crne Gore. Kako dodaje Adžić, Kwon je uhićen na aerodromu u Podgorici s lažnim dokumentima. Službena potvrda identiteta još se čeka, no vijest o uhićenju već se uveliko širi medijima, kako u regionalnim, tako i u stranim. Podsjetimo, stablecoin Terra USD bio je vezan uz američki dolar te je bio jedan od prvih koji je u uvjetima panične rasprodaje na tržištu značajno potonuo i sve druge povukao sa sobom. Propala je i kriptovaluta Terraform Labsa, Luna, a nije uspio izdržati ni algoritam koji je održavao vrijednost Terra i dolara. Slučaj propasti jedne velike financijske tvrtke nije ostao nezamijećen kod istražitelja u Južnoj Koreji, koji su sredinom prošle godine optužili Do Kwona za prevaru i kršenje tamošnjih zakona za regulaciju tržišta kapitala. Kwon je već tada pobjegao iz zemlje, a u rujnu 2022. godine pokrenuta je za njim i međunarodna tjeralica. Sviđa vam se ovaj video i kliknite subscribe ili pretplatite se besplatno je i naravno dodajte komentar hvala.